Ovdje službeni dopis iz Sabora Republike Hrvatske gdje se službeno utvrđuje da nakon silnih pregovora sa Europskom unijom, gdje smo nas uvjeravali da smo pri kraju tog ulaska, Sabor potvrđuje službeno da nema temeljni akt u hrvatskom prijevodu koji u Europskoj uniji služi kao ustav, to je Lisabonski sporazum. Pazite, znači mi ulazimo u tvorevinu u kojoj je ustav koji treba vrijediti temeljni pravni akt u Europskoj uniji, u Hrvatskoj čak do 20, evo ovdje imamo do 10. veljače 2011. nema hrvatskog prijevoda. Pa gospodo, šta mi to potpisujemo? Pa jeste vi ikad u životu izdaje to, tako je, jeste vi ikad u životu koji dokument potpisali, a da ne znate šta unutra piše i šta to znači? Ako to potpisuješ, ili si lud, poslovno nesposoban, ili ti je potpuno svejedno što potpisuješ. A hrvatski narod nije ni lud, ni poslovno nesposoban. Hrvatski narod je odgovoran i zato recimo ne prevari koja se zove pristup Europskoj uniji. To je najmanje što možemo za slobodu domovine učiniti. Hvala vam.